Kao što znate, došlo je do puknuća vodovodne cijevi u Fosinskoj ulici na Trešnjici negdje danas ujutro oko 5 sati. I budući da se puknuće cijevi dogodilo ispod nadzemnog parkinga, zbog toga je došlo do uvegnuća asfaltnog sloja i oštećeno nekoliko automobila. Zamjenik gradonačelnika je bio na terenu, razgovarao je sa ljudima kojima je oštećena imovina i naravno da će polica osiguranja koju Vio ima, to pokriti tu štetu, tako da građani ne moraju brinuti bilo kakva šteta koja im je nastala na vozilima ili na objektima zbog puknuća cijevi će biti isplaćena i refundirana. A što se tiče vodovodnih cijevi, mislim, kao što sam rekao, jednostavno desetljećima se nije ulagalo u vodovodne cijevi i imamo jako visoke tlakove i zato je bitno ne samo obnoviti vodovodne cijevi, nego smanjiti različitim sustavima vodosprema i tako dalje, smanjiti tlakove vodovodne mreže kako bi dolazilo do što manje puknuća i za to nema alternative. Ja sam rekao, projekt Zagreb ćemo realizirati u svakom smislu, ono, nema alternative. Znači, čak i da ne dobimo EU financiranje, a najavljeno je da ćemo dobiti EU financiranje od vlade, mi to moramo napraviti i napravit ćemo. Ali ne čekamo samo projekt Zagreb, jer je on vezan i za pročistač otpadnih voda i za druge stvari, nego cijelo vrijeme investiramo u vodoopskrbnu mrežu. U tom smislu znate vrlo dobro da je dio tih radova bio i u Ilici, i koji su nedavno završeni. Zbog toga je bilo neko negodovanje jednog dijela građana, međutim nema alternative. To je, znači, evo, ja mislim iskreno, budući da je taj cjevovod u Ilici bio više od 100 godina star, više od 100 godina star cjevovod u Ilici, da jednostavno nitko nije imao hrabrosti to napraviti. Jer kada idete zamijeniti cjevovode, sigurno da će to utjecati na javni prijevoz, posebice tramvaje koji idu od Črnomerca po Ilici itd. Međutim, tu nema alternative, to se mora napraviti. Napravili smo to u što kraćem mogućem roku, radimo to i na Ozaljskoj, radit ćemo to po cijelom gradu. Moramo zamijeniti vodovodne cijevi, a ova konkretna cijev koja je pukla danas je iz 1957. godine. Znači, to vam je ta situacija. Jednostavno, desetljećima, ne samo u zadnje dva desetljeća, nego zadnje četiri desetljeća se nije adekvatno ulagalo u vodovodne cijevi, a znamo da je prošla vlast ulagala u fontanu. Ono što se vidi na zemlji, ono što se ne vidi ispod zemlje, to se potpuno zanemarilo. I zato se više i više povećavali se ovih desetljeća gubici vode u mreži i po tome je Zagreb jedan od najgorih glavnih gradova EU.